That's where you get the money. That's the money. That's the money. That's the money. That's the money.
niko ne radi o njih. Neka, ja sam rekao sam vam vjeru, a on ne vjeru. Dobro. Evo ima izvidjači, ko nam se voli sada. Ajde, vi izvidjači, ako imate. Da dođem, da vas vidim na obuci, da malo se razgovaram sa vama, da vas tekne uvid u ono što ste do sada uradili, koliko ste se spremili za izvršenje borbenih zadataka. Pitali su me sada pojedinci o svojoj političko-bezbednosnoj situaciji u Zenici i okolini, kako je ukupno stanje, mogu vam reći da je, što se tiče političko-bezbednosne situacije Zenice, ona je dobra. Što se tiče šire regije, okruga, nije dobra. U pojedinim dijelovima našeg okruga vodi se rat. To je posebno, to je ubojno. Sada neki posljedni podatak o neku promjena u odnosu na predmeti stavanja, otkrivanje položaja, otkrivanje namjera. Neki dan smo imali prije 2-3 dana i vesti u rejonu radnog Rostova na kući između Bugojna i Novog Travnika. Imamo vrlo mnogo dojava po pojavi neprijatelja ovdje ili onde, međutim, najčešće su lažne dojave. Što se tiče šireg prostora Republike Bosne i Hercegovine, vi znate da se Sarajevo svakodnevno i pored stvorenih dogovora, pregovora, Sarajevo svakodnevno masakrira artiljerijom i pokušajima da se upadne i Sarajevo, za sada snage Sarajeva uspješno dojevaju svim tim napadima, ali su na izmaku snaga. Dotur u Sarajevo je prekinut sa svih strana i ukoliko se u najskorije vrijeme ne otvori komunikacija prema Sarajevu bez vjeri dotur, Sarajevo ne je pomoći još mogu izdržati. Sa druge strane imamo pravicu Doboja. Doboj je grad koji je zauzet od strane ekstremističkih snaga, utvrđuje se intenzivno posljednjih dana u Republici Bosne i Hercegovine. Mi radimo na mobilizaciji jedinica brigade, jedan bataljon je već mobilizan, on izvodi odlučnu intenzivnu kao i sprema se da bude upotrebljen za sistemu zadataka u kojem pravcu koje vam sada ne mogu reći. Isto je tako i vi očekuju se borbeni zadatak. Koliko peta može početi položaj da obodi ovog trga? Vandiri, vrlo naprijed.
на пазина. Тя е върва първа агенция, но не съм на бърво малко. След си вълът на малко. Ово бърза да усмирим, ово бърза по малко. Има сега да бърза. Айде, дай, дай, дай. Дай, дай, дай. Дай, дай, дай. Дай, дай, дай. Jesu razumeli, oni dobro znaju, oni gledaju. Oni imaju ravan, to se prekrtavaju, odlično rade. Nemojte, to je da je.
Now, hey, look.
Thank you.
Thank you.